dragi gosti koji ste došli u ovo mjesto, planinu, danas, da bi na trenutak ovdje došli da počastimo blagdan Svetoga križa, da počastimo taj blagdan i ovdje ovo znamenje križa što stoji u ovome mjestu. Ovom svetom misom želimo zahvaliti za mnoga dobročinstva, isto tako i moliti za mnoge pokojne mještane ovoga mjesta koji su ovdje živjeli, stvarali ovo mjesto, a isto tako i stvarali i vjeru i život ovdje. Da bi dostojno slavili ova tajstva vjere, priznamo svoje slabosti i za njih se iskreno pokajemo. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješi vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju, Vazdjevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovo nam se svemogući Bog, otpusti nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen.